Ubrzanim rasporedom prema kraju sezone jure hrvatski nogometni trećeligaši Regija Istok. U srijedu je odigrano 22. prvenstveno kolo, 9 susreta, 5 pobjeda domaćih, a 4 gostujućih sastava. Na samom vrhu bez promjena sva 3 boda je upisao vodeći trojac. Vukovar je gostovao u Dardi glatkih 0-3 protiv sastava iz donjeg dijela tablice. Belišće je na svom terenu savladalo Marsoniju, dok je Zrinski uspješno apsolvirao gostovanje u Đakovu. Vukovarci su na 55 bodova, Zrinski ima 1, a Belišće 5 manje. Već u subotu na rasporedu je sljedeće kolo, 23. po redu, Vukovar je domaćin, stiže Omladinac, inače i jedini sastav koji je ove sezone slavio protiv sastava Miroslava Bojka, trenera koji je u susretu sa Dardom dohvatio 100. bod na klupi Vukovara i spustio ih je tek 17. Zrinski će također biti domaćin, u Jurjevac stiže Pleternička Slavija, Belišće ide u goste Orioliku. U preostalim subotnjim susretima sastaju se Darda Slavonac, Marsonija Slavonija, Sloga Đakovo, Graničar Čepin, Našk i Vutek Sloga. Svi susreti na rasporedu su u 15:30, dok će u nedjelju, sat vremena kasnije, kolo zaključiti Bedem i Kutjevo. Nakon 2 tjedna na parket se vraćaju vinkovački rukometaši. Subota donosi dvoboj s Bjelovarom i nastavak borbe za premijer ligaški status. Gosti iz Bjelovara treći su sastav Lige za ostanak, imaju 15 bodova na svom kontu i 2 pobjede u nizu. S druge strane, Spačva je trenutno u zoni dodatnih kvalifikacija, ima 6 bodova manje, ali i niz od 3 uzastopna poraza. Značaj susreta teško je naglasiti, pobjeda je više od imperativa. Početak je zakazan u dvorani osnovne škole Bartola Kašića u 19:00.